Dječja otkuca je liječnik Hrvoje Knival dosluškuje već više od 20 godina. Sad ćemo vidjeti kako srce skače. Na odjelu pedijatrijske kardiologije Vinogradske bolnice brine za zdravlje mališana, a roditeljima olakšava neizvjesnost. Svako od nas puca na situacije kad mu je dijete bolesno, ako je dijete teško bolesno, onda i najtvrđi pucaju. I to su situacije gdje po početku se roditelji suočavaju sa šokom, sa nevjericom. Osim rada u bolnici, dr. Knivald poklanja svoje slobodno vrijeme. Nakon radnog vremena u ordinaciji, ostatak dana volontira u udruzi Veliko srce, Malom srcu, omiljen je i pacijentima i roditeljima. Ljudi misle, pa što vi imate od toga? Pa nema ništa materijalno, nije ni potrebno da ima neko od nas zato što volontira materijalno, ali imate nešto što se ne može kupiti novcem. A to je sigurno puno više. Za stručan savjet ili toplu riječ uvijek ima vremena, sve kako bi olakšao dijagnozu mališanima i roditeljima. Kako nam se čini kao doktor? Pa moramo priznati najbolji. Jankec, kako si ti zadovoljan sa našim doktorom? Ili ovako? Jel voliš dolaziti tu? Da. Osim edukacije roditelja, svoje znanje nesebično daruje mladim liječnicima, volontira i na sportskim terenima. Znate, kad neko trči 85-90 minuta i zaboli ga nešto, onda uvijek ponekad nastane panika. Vrlo je bitno znati kako postupiti u tim situacijama. Više od 10.000 djece u Hrvatskoj ima srčanu grešku. Koliko je dječjih srca pregledao, ne pamti, ali pamti svakog mališana. Pamtim svaki slučaj, ja bih vam rekao. Mislim, svaki slučaj na svoj način. Ja volim reći da mi svoj posao radimo sa srcem i ne lišavamo se emocija dok radimo svoj posao. Odličan si bio, daj pet. Šapu, mi uvijek šapu. Daj šapu.